Mi smo iz Krka. Mi smo iz Vukovara. Iako živimo na drugim krajevima Hrvatske, imamo jednaku riječ o tome što se odvija u Europskoj uniji. Ljudska prava i vrijednosti. Obrazovanje i kultura. Klimatske promjene i okoliš. Zdravstvo. Demokracija. Jesam rekao demokracija ili migracija? Demokracija. Migracija. Gospodarstvo i radna mjesta. Iako smo razdvojeni, zajedno smo za EU. Iako smo razdvojeni, zajedno smo za EU.